Za kremu od 2 litre punomasnog mlijeka odvojit ću 300 ml. U veći lonac dodajem 400 g karamel bombona i 300 ml mlijeka koje sam pripremila i stavljam kuhati na laganu vatru da se bomboni otope. Od preostalog mlijeka odvojit ću 200 ml. Ostatak mlijeka dodajem u istopljene karamele. Dok mlijeko kuha, u 14 žumanjaka dodam 300 g šećera. Dobro ću izraditi, a zatim dodam 200 ml mlijeka. Malo izradim. I 320 g gustina. U uzavrelo mlijeko dodajem pripremljene žumanjke i nastavljam kuhati. U veliku zdjelu ulit ću skuhanu kremu, prekrijem ju prozirnom folijom i ostavit ću da se ohladi. Krećem na pripremu biskvita tako što u 7 bijeljenjaka dodam prstohvat soli, izradit ću ih u čvrsti snijeg. Postepeno dodajem 140 g šećera, pola praška za pecivo pomiješam sa 2 žlice oštrog brašna. U bjelanke dodajem brašno sa praškom za pecivo, 2 žlice kakaa i 170 g prženih i mljevenih lješnjaka. Pomiješat ću pjenjačom. Dodam 100 ml ulja i sve sjedinem. Na masni papir u kalup od 28 cm rasporedit ću smjesu i staviti peći na 180 stupnjeva oko 20 do 25 minuta. Pečeni biskvit odvojit ću nožem i ponovit ću postupak sa još jednim biskvitom od 7 bijeljenjaka. Ohlađenoj kremi odvojit ću foliju i izradit ju. Dodat ću 200 g margarina sobne temperature. 400 ml vrhnja za šlag izradit ću. Na 2 puta dodajem kremi te ću sve sjediniti. Oba dva biskvita ću prerezati. Kremu označavam na 4 dijela. Između svakog biskvita rasporedit ću kremu, ali 1/4 treba ostati za dekoraciju. Tristo ml vrhnja za šlag izradit ću mikserom. U preostalu kremu dodajem izrađeni šlag i zajedno ću sjediniti. Sa pripremljenom smjesom premazat ću cijelu tortu. Za karamel u lonac dodajem 200 g šećera i 60 ml vode. Nije potrebno miješati dok ne prokuha, zatim miješam dok ne poprimi lijepu boju. Sklonit ću s vatre i dodati 120 ml vrhnja za šlag sobne temperature. Nastavljam miješati. Dužina kuhanja ovisi o gustini, čak sam je mogla mrvicu duže kuhati. Sklonit ću s vatre i dodati 30 g margarina, prstohvat soli i malo vanilin ekstrata. Presipat ću u drugu posudu da se ohladi. Karamel ću rasporediti po površini torte. Posipam pržene sjeckane lješnjake. Torta bi trebala prenoćiti u frižideru da se stegne. Krema se cijela može iskoristiti za filovanje, ukoliko se odlučite za drugu dekoraciju, ili ćete ipak tortu završiti na ovaj način.